Živiš u gradu, a maštaš o vrtu punom svježeg i mirisnog povrća. Pogledaj kako unajmiti vrt budućnosti. Upiši www.mojgruntek.hr. Klikni Unajmi vrt. Na Perinom primjeru provjeri cjenik sadnje te troškove berbe i dostave. Krenimo s najmom. Najprije unesi svoj kod za popust. Zatim ispuni podatke za plaćanje. Kada ispuniš podatke, nastavi s odabirom načina plaćanja. Platiti možeš jednokratno ili na 12 rata, po 199 kuna mjesečno. Proces plaćanja je dovršen. Pogledaj e-mail kojeg smo ti poslali i saznaj ime i lozinku za tvoj korisnički profil. Putem linka uđi na profil i započni s kreiranjem svog vrta. Klikni na Moj vrt na Grunteku i započni svoju vrtlarsku avanturu. Upiši ime vrta, odaberi koje povrće želiš posaditi i nadoplati željene sadnice. Odabrano povrće posadit ćemo na proljeće, a plodove ćeš dobivati kroz cijelu sezonu, od travnja do listopada. Gruntek, tvoj vrt, naša briga.